Bog svima. Ja sam Maida i uh, imam malo tremu. Ali danas uh, ne pričam o tremi, nego ću vam pričati o tome kako sam zapravo uh, svoju pravu kreativnost otkrila ne baveći se uh, filmom i animacijom, nego tek kad me uh, zdravlje dovelo do toga da skoro ništa ne smije mjesti, uključujući i limune i limunadu za koje svi znamo da je ultra zdrava. Uh, 2012. godine su počeli moji prvi zdravstveni problemi, a to je bilo uh, vezano uz to kad god bi pojela nešto sa žitaricama, morala bi odmah ići na WC i trošila sam rekordne količine WC papira. Iduće godine sam krenula na lječničke pretrage i primijetila sam da kad izbacim žitarice, šećer i industrijski prerađenu hranu, da se osjećam bolje. Lječničke pretrage su se razvukle na period od sedam godina, i u međuvremenu vremenu sam morala doslovce naučiti kuhat od nule, jer kad izbaciš navedene namirnice, ostaje ti malo toga za jesti. Tako da sam i 2017. godine pokrenula blog na kojem dijelim recepte za prehranu bez svega. Prošle godine, uskoro će rođen dan moje dijagnoze, sam nakon tih dugih sedam godina bez da sam znala što nije sa mnom u redu, napokon dobila dijagnozu da mi u tijelu se ne proizvodi dovoljno enzima koji razgrađuje histamin, te sam zbog toga intolerantna na histamin. To je za moj i onako ograničeni tanjur značilo ukidanje još ekstra seta namjernica. No, prije nego krenem na svu tu hranu i namirnice koje ne jedem, ukratko da objasnim što je to zapravo histamin i što je to histaminska intolerancija. S obzirom na to da nismo tu na nikakvom medicinskom skupu, ja ću to ovako laički i ilustrativno objasniti. Zamislimo da je ljudsko tijelo jedan noćni klub u taj klub ulaze svakakvi gosti. I oni dobri koji troše novce, upoznaju se, minglaju se. I dolaze i oni loši koji rade kaos, razbijaju nerede, to jest u našem tijelu izazivaju upale. E, eh, onda kad nastupi neka upala i dođu takvi gosti, naš uh, imunitet alarmira izbacivače. A ti izbacivači su zapravo histamin histamin je tu da tijelo od, sa alergijskim reakcijama zapravo riješi tih problematičnih gostiju no kad se u klubu nakupi previše tih zaštitara onda klub više ne funkcionira i tada izbijaju simptomi i nastaje histaminska intolerancija simptomi histaminske intolerancije su jedno veselje koje zahvaća jedan posto svjetske populacije oni mogu biti raznoliki i to je zapravo razlog zašto toliko dugo traje proces da se postavi diagnoza. Osim probavnih problema koje sam ja imala, tu mogu biti razni problemi sa konstantnim kašljem, kihanjem, nakupljanjem sluzi, problemi sa spavanjem, kožni osipi, oticanja, nesanice, glavobolje i za žene naravno problemi s menstruacijom, jer zašto bi bili pošteđeni toga. E, no, odakle zapravo u tijelu viška histamina? Osim što naše tijelo proizvodi histamin da bi nas zaštitilo, mi ga možemo u tijelo i unijeti. Možemo ga unijeti putem kože jer hrpetina kozmetičkih sastojaka, pa čak i onih prirodnih sadrži sastojke koji remete histamin, možemo ga udahnuti putem pljesni u zraku, prašine, peludi ili onečišćenog zraka. A ono što je meni osobno najzanimljivije, histamin se nalazi jako često na našim tanjurima. Sve ovo što vidite na ovom tanjuru nacrtanom zapravo ima hrpu histamina. Znači špek, sir, avokado, paradajz, gljive, jesu to gljive? Da, Tak da zapravo to je uvod u hranu koju ja ne jedem. Kad pričamo o histaminu i hrani, je stvar dosta komplicirana jer zapravo hrana po sebi može sadržavati histamin, može ne imat histamin, ali kad dospije u naše tijelo poticat ga da proizvodi ekstra količine histamina i može blokirati enzim kojeg ja i onako nemam dovoljno. To je taj dao enzim. Hrana koju ne jedem je zapravo generalno smatrana zdravom hranom. Tu je hrpetina svježeg voća i povrća kao što su rajčice, patliđani, avokado, špinat, svi citrusi, lubenice, jagode, maline, sve najfinije. Tu su također i fermentirani proizvodi poput kiselog kupusa, kefira, kombuće, To sve spada u kategoriju super hrane, ali za mene je to najužasnija hrana koju si mogu priuštiti. Tu su i oblizeki, poput suhomesnatog, raznih plemenitih sireva, čokolade, vina, orašastih plodova. To je sve hrana koju ja ne jedem. E sad, sigurno se većina vas pita pa kaj onda jede jer nije tu prikopčana na infuziju. E, to je sve ovo. Znači, još 2013. godine, kad sam odlučila sama prestati hranu od koje sam osjećala da mi nije dobro, sam, se, sam odlučila da zapravo moji probavni problemi i moja diagnoza koju sam čekala neće moj život pretvoriti u život na bolničkoj dijeti, nego da ću ja od svoje diagnoze napraviti gastronomiju i odlučila sam doslovce uh, jesti najbolje ikad iz inata. A to je zapravo uh, i podsvjesno povezano s mojim imenom, jer zapravo ime Maida je arapskog porijekla i u značenju uh, predstavlja stol sa gozbom, to jest trpezu. Tako da, omen i snomen, očito. Uh, znači, kad sam uh, odlučila jest fino, znači nisam htjela odustati ni od raznih kruhova, ni od pice, ni od palačinaka. Morala sam doslovce naučiti kuhati od nule, naučiti koja zamjenska brašna koristiti, u kojim omjerima, što koristiti umjesto šećera. Bilo je tu puno uh, pogrešaka, naravno i potraćenih uh, namirnica, ali na blogu završe samo best of recepti. Uh, recimo, uh, pokušaj da napravim palačinke koje pariraju regularnim palačinkama se razvukao na period od tri godine bilo je u međuvremenu tu i frizbija koji su izlazili iz moje tavice nekoliko vrsta slatkih kajgana ako je itko zainteresiran za taj gastroizlet ne bih preporučila i e, tako da zapravo kad sam e, ja dobila dijagnozu, ja sam već bila pripremljena e, mentalno na ta sva odricanja. I e, sad ja moram popiti vode. Voda je srećom jedna od namirnica koja je super za histaminsku intoleranciju. Tako da ali trema i stres nisu Uglavnom, eh, život s histaminskom intolerancijom zapravo eh, i nije toliko kompliciran eh, kad mogu biti doma i kad imam vremena kuhati, pripremiti hranu, pojesti je u miru, što je zapravo možda 5% mog života, jer ja kao i svi drugi ljudi mora ići raditi, zarađivati, eh, imati socijalni život. Tako da zapravo eh, Histaminska intolerancija nije zeznuta samo što se tiče određene vrste namirnica. Problem je vezan i uz pripremu i čuvanje same hrane. U posljednjih nekoliko godina na internetu svugdje oko nas vlada taj trend zdrave hrane i pripremanja u kao cijelu nedjelju provedeš u kuhinji da skuhaš jela za cijeli tjedan koja nosiš sa sobom u ured sa histaminskom intolerancijom to nije slučaj, zato jer čak i namirnice koje ne remete histamin, zapravo djelovanjem bakterija razvijaju histamin. I vi ne možete za večeru pojesti ostatke od ručka. Možete ih jedino smrznuti i zato imam jednu šalu da je za frižider i škrinja su najbolji prijatelji svakog s histaminskom intolerancijom možda bi mogla hodati okolo s prijenosnim frižiderom, ne znam. E, kad idem u ured, nalazim se na način da uvijek imam u frižideru e, svježeg voća, povrća, pa radim razne e, salate i ponekad kupimo ne kukuruzne stiropore i svježi sir, to je isto ok, tako da eto, malo je to malo monotono, ali u uredu i onak radiš situacija je zapravo najzaznutija kad moram ići negdje na putovanje ili u restoran ili u goste. U gostima je zapravo čak još i najneugodnije. Zamislite mene u restoranu i naručujem picu kao dobar dan, jel može meni, molim vas, jedna bezglutenska pizza, bez kvasca, zato jer kvasac ima hrpetine histamina, i molim vas, bez rajčice i bez sira, osim ako nemate full frišku mozarelu, i nemojte staviti ništa, ni suhomesnato to, ani konzervirane ribe, ne smijem ni masline, ani gljive, i nemojte, molim vas, da bude ljuta. Konobareva faca bi vjerojatno bila ovakva ovo je frulica ona je moja mačka i mislim da je ona zapravo da je pola mojih pratitelja sigurno zbog njena mom profilu frulica jede sve no postoji jedno rješenje a to je magična tableta koja je zapravo ekstrakt dao enzima koji razgrađuje histamin i kad nju popijem iduća četiri sata znači i fešta. Mogu jest sve ka inače ne smijem, ali naravno u umjerenim količinama. I zapravo ta tableta i nije toliko magična jer nije namijenjena za svakodnevnu upotrebu nego samo za posebne prilike. Uh. Kako se nositi s histaminskom intolerancijom je nešto što zapravo ja još uvijek učim, jer dijagnozu imam tek nepunih godinu dana, ali u tih godinu dana sam naučila da je zapravo najbitnije staviti sebe i svoje zdravlje na prvo mjesto. Treba naći načine za nositi se sa stresom, to nam je uvijek svima izazov i ja sam zapravo shvatila da je moj antistres i meditacija kuhanje i crtanje i stvaranje sadržaja za blog. I pokušavam što više boraviti u prirodi i naravno paziti da jedem kvalitetno i low histamin. I ono što je najbitnije za ljude sa histaminskom intolerancijom je to da moraju paziti na zdravlje svojih crijeva jer histaminska intolerancija je stvarno štreberski, potvr, potvrđuje pravilo da za stvarno sve bolesti kreću iz crijeva. Ono što sam ja dobila sa dijagnozom histaminske intolerancije, osim napokon same dijagnoze, je zapravo da sam shvatila da ograničenja uopće ne moraju biti ograničenja. Da nije bilo te moje cijele priče i problematike s probavom, vjerojatno nikad ne bi to shvatila koliko volim kuhanje i koliko mi dobro ide stvaranje i rekreiranje recepata od nule, jer većina jela na mom blogu su zapravo rekreacije tradicionalnih jela, tipa cicvara, to jest zlevanka, palačinke, razne slastice, kruhovi. Zatim sam shvatila stvarajući sadržaj za taj animirano, animirano ilustrirani blog koliko volim crtanje i animirane i odlučila sam zbog toga promijeniti profesiju. Tako da se trenutno iz područja filmske montaže preusmjeravamo u animaciju i ilustraciju. I ono najvažnije što sam naučila je zapravo da e, ograničenja otvaraju u nama vrata čak ona koja nismo ni znali da ih imamo jer nas natjeraju da drugačije razmišljamo i gledamo život drugačijim očima i zato e, kad... Već ne mogu popiti još uvijek svoju limonadu jer nisam izmislila lažni recept. Ja si limonadu nacrtam. I to je to od mene. Svaka čast. Bila si super. Neka pljesak slobodno još malo potraje, molim vas. Sve mogu skužiti, mogu skužiti da nije ovo avokado, ali špek. U podravini. Špek. A, samo bi e, htjela reći da je zapravo meso, jedina stvar koju ne jedem svojom voljom, a ostalo sve radi zdravlja. Bravo, Bravo svaka čast.